Bok, ja sam Maja, a ovo je Nala. Danas vam predstavljamo pasminu bijelog pufastog krzna i karakterističnog osmijeha zbog kojeg ga nazivaju nasmiješeni Semi. Upoznajte samojeda. Zemlja podrijetla samojeda je Rusija, a ime su dobili prema sibirskom nomadskom plemenu samojeda. Izvorno su uzgajani za lov, čuvanje sobova i vuču saonica. A kada nisu bili u lovu, pravili su društvo ljudima i grijali ih svojim tijelom i krznom tijekom hladnih noći. Samojed naraste između 48 i 60 cm, a teži i do 30 kg. Dolazi u osnovnoj bijeloj boji, a može biti u nijansama krem boje. Ima gustu dlaku i podlaku koja se linja. Potrebno je redovito četkanje, osobito u periodu linjanja koje je intenzivno. Baš zbog svog bogatog krzna odlično podnosi hladnoću. On može podnijeti temperature čak i do minus 60 Celzijusa, a jednako dobro tolerira i vrućine. Životni vijek mu je u prosjeku 12 godina. Po naravi, samojed je vrlo tvrdoglav, pa mu je potrebna dosljednost, te promjenjiv i zabavan trening kako bi bio poslušan i pristojno se ponašao. Rana socijalizacija izrazito je bitna za ovu pasminu i uz dosljedan odgoj može biti odlično društvo drugim životinjama. U suprotnom, može imati problema u odnosu s drugim psima. Aktivan je i traži puno kretanja i rekreacije. Morate znati i da je to pričljiva pasmina, sklona pretjeranom lajanju i zavijanju. Lavež mu je visoke frekvencije, pa može biti nezgodan ukoliko živite u stanu. Ako vaš samojed živi u dvorištu, omogućite mu pristup kući zbog povezanosti s ljudima, jer ne voli dugo biti sam. Samojedi su skloni nasljednim bolestima, pa se pobrinite da svoju snježnu pahuljicu nabavite od odgovornog registriranog uzgajivača. Ovaj prijateljski raspoložen, dobročudan i inteligentan pas odlično je društvo za cijelu obitelj, pogotovo za malu djecu koju obožava. Uživat će u vašim izletima, šetnjama i aktivnostima, osobito ako su one na snijegu. Do idućeg puta, pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!